Želim da pozdravim svoje prijatelje Matu Jelavića, izvornog pjevača Momačih noćiju u Bregencu i moga druga i prijatelja Zokija Filipovića u Moskvi. Ovu čašu dižem i nazdravljam za njih i naravno za sve moje prijatelje širom svijeta. Živjeli prijatelji moji. Želim da pozdravim i firmu Aleksić Company, to jest moju firmu u kojoj ja radim u Austriji, u Innsbrucku. Živjeli pa se vidimo uz Šargiju i Violinu ako Bog da. Živjeli.